Pokazat ćemo kako način kadriranja može vrlo lako promijeniti smisao medijske poruke. Snimili smo dva kratka novinarska stand-upa u samom centru grada, koji će sadržajno plasirati istu informaciju, ali će biti različito kadrirane, što će značajno utjecati na smisao poruke i na ono što se želi sugerirati gledatelju. U posljednjih 10 godina u obnovu grada Mostara uloženi su milijuni maraka. U kojoj mjeri su gradske vlasti transparentno i namjenski trošile donatorska sredstva, građani će imati priliku ocijeniti na predstojećim općinskim izborima. U posljednjih 10 godina u obnovu grada Mostara uloženi su milijuni maraka. U kojoj mjeri su gradske vlasti transparentno i namjenski trošile donatorska sredstva, građani će imati priliku ocijeniti na predstojećim općinskim izborima.